Ante Piteša, nestranački kandidat. Radimo za bolji Trogir. Sve što sam u životu stekao sam svojim poštenim radom, odricanjem i žrtvom. Kao poduzetnik stvorio sam uspješno poduzeće. Nisam iznevjerio svoje radnike, nisam iznevjerio poslovne partnere, nisam prevario državu, nisam iznevjerio mladost i sportaše. Sve ovo je garancija da neću prevariti vas. Ante Piteša, gradonačelnik za bolji Trogir. Ante Piteša, gradonačelnik, poduzetnik. Ante, svi smo za te i uvijek ćemo biti. Glasujte za Antu Pitešu, gradonačelnika za bolji Trogir. Ante, svi smo za te i uvijek ćemo biti. Zaokružite kandidata za gradonačelnika broj 2 i listu za gradsko vijeće broj 5. Lista za 5. Ante, svi smo za te